Poštovani gledatelji, Pogled s Markovog trga, naš večerašnji gost Domagoj Milošević. Gospodine Miloševiću, tema svih tema, kako u proteklih godinu i po dvije dana, tako i ovoga tjedna, naravno opet u jednom sasvim novom kontekstu, ja bih ovo mogu gledati kao jednu stvarno interesantnu dramu. Ovo je jedna dramaturgija, dramatizacija. Svaki sumrak čin, saga. E, da. Svaki čin zapravo donosi nešto, glumci jesu isti kao u sumraku, ali više manje svi su isti, ali svaki čin donosi jednu novu, jedno novo uzbuđenje, jedan preokret. Pre dobro. Evo, mislim da ovi ljudi, ako siđu s vlasti, kad siđu, imaju možda dobar posao u Hollywoodu za dramatizaciju ovih serijala. Znate šta, evo, ako smijete prekinuti. Prošli tjedan smo imali jednu preskonferenciju u središnici HDZ-a. Između ostalog, trudim se paziti što javnosti govorim, ali na treće pitanje novinara sam nazvao da je ovo cirkus što su napravili iz naše zemlje. Zvao me jedan prijatelj isti dan i rekao je, znaš, nisi u pravu. U cirkusu velika većina su ljudi koji gledaju, uživa i zabavljaju se, a mi baš ne uživamo i ne zabavljamo se. I ne zabavljamo se. Dakle, morate paziti što govorite o budućnosti. Dakle, nije cirkus i nije šala, nego ali zaista sumrak saga. Dramaturgija, sumrak saga, dramatika. Fenomenalno. Dakle, početkom tjedna premijer izlazi i svečano objavljuje nema ništa od monetizacije. Da samo podsjetim, monetizacija zapravo treba biti jedna od udarnih pesnica uspješnosti ove vlade, kako su oni predstavili. S druge strane, opozicija naravno to prokomentirala na svoj način i onako kako smatra da je trebalo prokomentirati, a to je da je zapravo monetizacija trebala samo doneti krpljenje proračuna do idućih izbora. S treće strane imamo ministra Hajdaš Dončića koji je zapravo cijelo vrijeme izgarao u toj temi, sam je rekao da će dati ostavku ako ne dođe do monetizacije i na kraju do monetizacije nije došao, on zapravo koji je cijelo vrijeme zagovarao, nije to ni rekao, nego je to prvo rekao premijer, da bi zapravo u pozadini svega bila odluka koja je donesena dva dana nakon što je Sabor poslao Ustavnom sudu na odluku pitanje referenduma o monetizaciji, pa se na neki način pretpostavlja da je zapravo ova odluka o odustajanju monetizacije bila nešto što je trebalo prepriječiti put, odnosno prije same odluke Ustavnog suda na neki način abolirati vladu, da praktično s tim pitanjem ne ulazi u ovaj finiš izborne godine. Eto, ja sam malo nekoliko tih stvari rekao, ali zapravo od vas želim čuti što se zapravo krije iza te priče o monetizaciji i koje posljedice zapravo cijela ta priča koja ovako u ovoj fazi završava ili pretpostavljam da završava, da može donijeti. Da, pa gledajte, ta priča traje zapravo od početka mandata vlade, dakle 3 godine. Mi govorimo o tom takozvanom njihovom projektu i možda u ovom trenutku priča s monetizacijom najbolje ocrtava način kako upravlja, odnosno ne upravlja aktualna vlast. Dakle, bez ideje, bez znanja, bez jasnog plana, čista improvizacija, bez hrabrosti. Dakle, ajmo se posvetiti prije svega monetizaciji. Dakle, monetizacija, takozvana monetizacija, je, iskreno bude rečeno, privatizacija na x desetljeća autocesta. Odustalo se, navodno, jer vidjeli smo, odustalo se od odustanaka. Ne? Odustajali su od odustanka od Pelješkog mosta. Pa sad čekamo, još jedino nismo doživjeli ove 3 godine da odustanu od odustanka, pa tako to više puta, ovako mijenjaju smjer kako to. Se kome sjeti, međutim, ono što problem je širi od ekonomskog, ne? Problem je društveni. Vlada je pokazala proteklih mjeseci, prvo da ne poštuje volji građana, u čime upravlja zemljom. Dakle, pokazala je ozbiljni demokratsku insuficijenciju. Znači, ako imaš zahtjeve za referendum, 650 tisuća potpisa, ne samo da zaustavljaš proces, a oni su bahato nastavili i forsirali, sjećate se izjava, nego da pače mudra vlada koja sebe i državu, ne upravlja ona sobom, nego nama i našom budućnošću, iskoristi to da sanira potencijalne štete u međunarodnoj investicijskoj zajednici. Mi 7 dana od Milanovićeve izjave govorimo. Tko god šta misli o monetizaciji, šteta golema je napravljena. Prvo, nemala šteta je 60 milijuna kuna potrošenih naših novaca iz poreza za famoznu studiju koja nije odgovorila na pola potrebnih pitanja. To je prvo. Drugo, još uvijek pokušavamo saznati gdje se nalazi 40 lipa iz litre benzina koji su uzeti navodno za investicije željeznice. To su one trošarine koje su zapravo transferirane u investicije u željeznice. Trebale biti. Kako investicija u željeznici nema, logično je pitanje svih nas. Gdje je novac? Gdje je naš novac? Tako je.
ekonomski analitičari kažu da se tu radi više od milijardu kuna. Nismo dobili odgovor. I treće, ne najmanje važno, a to je, dakle, imamo ozbiljan problem, naš investicijski rejting je smeće, dovela nas je ova vlada na tu razinu. Naš kreditni rejting, odnosno premija na rizik, zato su te kamate još uvijek toliko visoke za hrvatske građane i gospodarstvenike, jer smo u smeću, premija na naš rizik je najveće nakon Grčke. Grčka je jedino veća, zemlja je zapravo tehnički gledana u bankrotu. Dakle, da se vratimo na monetizaciju i na problem, dakle, poljuljan ugled u međunarodnoj investicijskoj zajednici si dodatno ruinirao. Da li će se, nadam se da neće, materializirati šteta? Jer ljudi su radili na tome godinu, dvije dana. To puno novaca košta one koji su se pripremali za natječaj i vjerojatno oni imaju pravo tražiti naknade štete. Nadam se da to neće učiniti. Međutim, dakle, štete od ovog, kad ne znaš kuda ideš, kako ideš, zašto uopće tamo ideš, ako negdje ideš, su poražavajuće. Često je pitanje, ok, zapravo što je alternativa monetizaciji? Zašto smo protiv apsolutno nečeg što je njima trebalo poslužiti zapravo zaista za krpanje, ne samo rupa, jer evo jutro sam baš negdje govorio na tu temu, pazite, scenarij B kojim se navodno sad, jer ne znamo šta će od tjedna do tjedna se mijenja odluke, odlučiti vlast. O tome je dramatika. Ne možete znati. Znate šta je problem samo s dramatikom? Što se radi o nama, našoj djeci i mi plaćamo njihovu šalu. To smo izabrali. Dakle, to je problem. Ali, dakle, scenarij B u kojem se sad tvrdi da će se ponuditi građanima i mirovinskim fondovima, pa čekajte, samo malo. Dakle, sad, nakon svega maltretiranja, mi smo na neki način ipak kao građani zemlji vlasnici tih autocesta, ali tako? Kao korisnici plaćamo te autoceste. Pa sad ćeš nam još uzeti pare za te autoceste da bi krpo svoje promašaje i proračunske rupe koje je ova vlada odgovorna, jer nije učinila nikakve reforme ozbiljne, nije unaprijedila gospodarstvo, privatni sektor, investicije o kojima možda još bude vremena da govorimo nekim važnijima. Dakle, to je potpuno neprihvatljivo. Osim toga, monetizacija je privatizacija na rok. Kad kažete, evo, prodajemo na burzi te dionice, dakle, nema roka, prodali ste zauvijek, ne? Dakle, sutra će, vlasnici imaju pravo raspolagati svojom imovinom, ne? Dakle, sutra će htjeti netko koji je uložio eventualno u autoceste, hrvatski građanin, ako do tog dođe, što ja čisto sumnjam iz cijelog niza razloga, između ostalog zato što nisu sposobni, a sad više nema niti vremena niti pripremiti takav jedan projekt, dakle, netko koji investira ima pravo dezinvestirati, prodati dionice i kupiti apartman na moru, je li tako? Dakle, šta sad? Znači, netko će drugi zapravo na beskonačni rok upravljati tim autocestama. HDZ tu, jer to često vaši kolege pitaju, je apsolutno protiv, dakle, privatizacije državnih monopola, poput HEP-a i osnovne infrastrukture, ali jesmo za privatni kapital u takozvanim greenfield ulaganjima, dakle, gdje se stvara neka nova vrijednost, gdje se generiraju novi projekti. Jesmo za privatizaciju, mislim, nije mjesto državi da upravlja u 21. stoljeću hotelima ili tvrtkama proizvodnim koji se natječu za globalno tržište i koje trebaju biti globalno konkurenti. Dakle, nadam se da su ta vremena, kad velika većina građana nije to vidjela tako, nadam se da su davno iza nas, puno desetljeća iza nas. Dakle, zna se šta je biznis, zna se šta je uloga države, nije da država nema ulogu u zapošljavanju, ima i tekako, i u stvaranju uvjeta za privatni sektor, u pokretanju investicija, željeznice. Dakle, zvučalo je odlično kad su kretali u monetizaciju, uzeli smo novce, investirat ćemo u željeznice. Pa di su? Pa jedan jedini ozbiljan projekt o kojem se priča već dvije godine je, po ne znam koji drugi, treći put, drugi put, čini mi se, propao natječaj. Šta to govori onom ko priprema natječaj? Pa da ne zna kako se to radi, ne? Dakle, nema tih investicija u željeznice. Odustali su od nizinske pruge, kad smo već kod odustajanja, Rijeka Zagreb. Bez te pruge, europski koridori koji prolaze kroz Hrvatsku, nemaju funkciju kako bi mogli imati. Dakle, jedino ta nizinska pruga Rijeka Zagreb zaista otvara Rijeku, ne samo mediteranski, nego šire i šire od Europe u smislu dotovara, istovara, utovara roba sa dalekog istoka prije svega. Jer kad prođete Suetski kanal, ako se istovari u Jadranskom moru roba sa dalekog istoka ili se izvozi, a tvornica je recimo je u Minhenu, štedite 5 do 7 dana. Znate što je 5 do 7 dana vremena i novaca u 21. stoljeću? Dakle, samo slijep čovjek ne vidi potencijal. Ono, uzmite kartu Europe i svijeta, ili barem Europe, pogledajte gdje je Hrvatska. Hrvatska je centar Europe između Urala i Londona, obale Velike Britanije. Ja mislim da to, evropski fondovi su nam na raspolaganju. 85% su bespovratna sredstva za željezničku infrastrukturu iz evropskih fondova. Tri evropskih koridora, jedan je Zagreb-Budimpešta.
su i Luka Rijeka sama za robu je ucrtana na, u svim, odnosno upisana u europskim planovima. Dakle, nisam dobio, imao puno puta pitanja vladi, nismo nikad dobili odgovor zašto ste odustali od nizinske pruge. Jedno obrazloženje do kojeg sam došao, a to je čini mi se da nema dovoljno roba. Ja sam pitao, čujte, a kako će doći dovoljno roba ako nemamo nizinsku prugu? Dakle, to, mislim, ne smijem upotrebiti više nikad izraz cirkus. Kada govorimo o odustajanju od monetizacije, je li zapravo rješenje možda bilo u reprogramu duga? To je jedno pitanje. Pa tako će to i biti. Da, to je jedno pitanje. Drugo pitanje je, kada zapravo govorimo u ovoj cijeloj priči, je s jedne strane vlada, tu ste vi kao opozicija, naravno, s treće strane tu je dug koji postoji, jel? Uh-huh. Ali jedna strana tu koju ne smijemo zapostaviti, tu su zapravo sindikati. Uh-huh. Sindikati su rekli da ne odustaju od samog referenduma bez obzira, no matter what. Uh-huh. Znači, ne odustaju. Je li zapravo pozadina cijele priče i njihovog neodustajanja od referenduma činjenica što nije došlo do restrukturiranja samih hrvatskih autocesta i brze ceste, odnosno autoceste Rijeka-Zagreb, u smislu tome što smo tehnološki toliko zaostali sada za nekakvim, recimo uzmimo Mađarsku, gdje se cestarina rješava satelitom, uzmimo Austriju ili Sloveniju, gdje se cestarina rješava vinjetama. Dakle, je li ovdje u pozadini problem toga što i dalje imamo dvostruko više zaposlenih u prastaroj tehnologiji na autocestama, što zapravo na neki način sindikat i štiti kroz ove referendume? Ovako, gledajte. Kako to riješi? Dakle, ovako, to je jedan aspekt koji je jako važan. Osnovni problem hrvatskih autocesta je promet. Svaki biznis ima neku svoju zakonitost. Biznis autoceste je promet. Kamiona, osobnih vozila, tokom cijele godine. Vratit ću se na to. Dakle, ali kad smo kod primjera te monetizacije, dakle, mudrost ljudi i vlade svake nalaže razgovarati sa socijalnim partnerima. Odličan je primjer ovo, kako se to bahato ne razgovara, kako nema tog socijalnog dijaloga. Ja sam imam to iskustvo iz te 2011. iz vlade tadašnje, tih godinu dana koliko sam imao čast biti član vlade kao potpredsjednik, Zagrebačka zračna luka. Vam je odličan primjer, godinu dana smo najnormalnije svako nekoliko tjedana imali sastanak sa sindikatima, upoznavali smo ih što radimo, zašto radimo, koji su ciljevi. Pitajte, gledaš me u oči, pitaš me zašto, tko. Sa sindikatima, sa svim ljudima se da razgovarati ako imaš volju, snagu i argument. Ako nemaš argument za nešto, iz pozicije sile i bahatosti jer si ti vlast, pokušavaš riješiti malo problem, nećeš. Svaka batina ima dva kraja. Da se vratimo na samu monetizaciju, što jesu rješenja. Dakle, rješenje je promet. 3 godine u Saboru i izvan Sabora smo mi iz HDZ-a govorili ajmo razgovarati o prometu, ajmo razgovarati o novom prihodu autocesta. Idite u Ankaru, u Tursku, vratite, idite na razgovor tamo kao vlast. Zato ste tu sa Erdoganom, uvjerite ga, izdogovarajte da se dio transporta samo, koji se nikad nije vratio nakon Domovinskog rata, na koridor 10 koji spaja, dakle, Istanbul, Beograd, Zagreb, Minhen, Prvi svjetski rat kažu da je počeo zbog tog koridora inače, se nije nikad vratio. Dakle, danas imate hrpe trajekata koji služe samo zato. Dakle, privatne turske tvrtke imaju ne samo kamione, nego trajekte kojima voze robu, dakle, ne samo iz Turske, Bliskog istoka i dalje. Dakle, do Italije i onda po, čini mi se da se zove Autostrada del Sol. Tako je, Autostrada lijepo sunca. Ti svi kamioni idu tamo. Pa onda idu i dan danas, ne bi vjerovali, Bugarska, Rumunjska, Mađarska. Dakle, to je užasno važno. Sve postaje lako rješivo kad imate prihod, novac, dakle. Ali to su vam banalni primjeri. Ja sam često u komunikaciji i postoji udruga cestovnih prijevoznika. Ova vlada 2 godine sluša o problemu poreza na dodanu vrijednost za strane prijevoznike. A sad nećemo ići u detalj. Dakle, onda dalje, pričamo o Jadransko-Jonskom koridoru. Zašto? Zato što svjesni smo da, nažalost, u ovom trenutku nije izvjesno da se Dalmatina koristi 12 mjeseci kao onih 3 mjeseca kada je turistička sezona, jer, nažalost, naša turistička sezona traje, ne znam, ajde reći ću 4-5 mjeseci. Ovo što dakle, ste optimistični. Mi bi u Dalmaciji rekli negdje 3,5 tjedna. Okay. U prosjeku 3,5 tjedna. Trebamo raditi da to bude bolje. Da, dakle, da bar 4 tjedna. Moramo zadržati razinu optimizma okay. za ići naprijed. Međutim, šta želim reći? Dakle, Jadransko-Jonski koridor je bitan zato da se nastavi pravac, zato da se opet iskoristi za taj prijevoz, zato da ta autocesta bude isplativija. A usput bude rečeno kad govorimo o autocesti, pa da, trebalo je otvoriti prostor za privatni poduzetnik inicijativu, ali kreirati ukupni okoliš za obrtnike i poduzetnike da rade biznis i u Dalmaciji.
koliko je industrije propalo, koliko je nove stvoreno u Dalmaciji. Turizam je odličan, užasno važan, ali Hrvatskoj nije dovoljan. I vidimo kad gledate zapravo sve mediteranske zemlje koje su u problemu, problemu su zato što su se previše oslanjale isključivo na turizam i s tim povezanu građevinu. Dakle, da, i Dalmaciji, i to se može stvoriti. Nove tehnologije, dakle, imate dokument koji je jedno stotinjak strana iz prošle godine reindustrializacija Europe od strane Europske komisije. Bojim se da niko u vladi taj dokument nije pročitao. To je bio jedan od naših panela, inače, na toj ekonomskoj konferenciji koju smo imali sa Europskom komisijom zajedno. Tako je. Mislim da nikad nije do sada Europska komisija sa opozicijskom strankom. Da. A zašto? Pa zato što aktualna vlada nije pokazala želju da napravi nijednu ekonomsku konferenciju, međunarodnu ili domaću ovih nekoliko godina, ozbiljnu, da pokaže stvarnu volju za razgovorom i komunikacijom, ne nužno sa opozicijom, iako je to bilo normalno i pametno, nego sa socijalnim partnerima, sa savjetnicima, međunarodnom javnošću i tako dalje. Ali dobro, sad to je neka druga tema. Dakle, da, danas nikad više novaca na zemaljskoj kugli, da, može se refinancirati dug autocesta, ali ključno je zapravo kako upravljate tvrtkom, kako upravljate državom. Dakle, tu su vaša rješenja. Dakle, imate puno manevarskog prostora ako ga znate koristiti i želite ga koristiti. Upravo smo došli na ovo konačno pitanje. Radi se zapravo o konferenciji koja je održala, kako smo rekli od prilike, ja mislim tu ima 3 tjedna, konferencija koja je zapravo imala vrlo simbolično značenje, znači Hrvatska, Evropska unija, projekti 2015-2020. Konferencija koja je organizirana od strane Hrvatskog zavjeta, odnosno od strane IFO instituta kao suradnika i Evropske komisije. Dakle, to je jedna vrlo ozbiljna priča bila. Ako vas mogu samo malo popraviti, dakle, da budemo precizni, organizator je bila naša politička zaklada. Tako je, tako je. Politička komisija i Konrad Adenauer. I Konrad Adenauer institut. IFO, odnosno predsjednik IFO instituta, gospodin Zin, profesor Zin je zapravo bio glavni govornik. Glavni govornik, tako je. Vrlo ozbiljan nivo. Moram priznati stvarno nešto što u zadnjih 15 godina najozbiljnije. U Hrvatskoj rijetko kad viđa, mislim i šire, jedna konferencija koja stvarno ostavlja bez daha i po organizaciji, i po vizualnom identitetu, i po onome koja je zapravo, koji je nivo gostiju bio i rasprava. Moram jednu stvar nadometnuti. Nekoliko dana je prošlo nakon konferencije, tih par dana vlast aktualna je bila u oporbi. To se vidjelo iz svake komunikacije njihove. Bili su premraženi. Jer oni ni na vlasti, a vlast ima objektivno i više alata, i više novaca, i načina. I puno je lakše iz pozicije vlasti. Mi smo radili 2011. jednu investicijsku konferenciju, pa to znam jer sam i u opoziciji i ispod druge pozicije, dakle pozicije vlasti, sudjelovao u organizaciji takvih događaja. Nekoliko dana nakon toga krenu novinari nazvati, pa nas pitaju na kraju, to je bio vrhunac, a zašto nismo zvali premijera Milanovića? Dakle, čekajte, dakle, čovjek koji apsolutno ignorira opoziciju, neću citirati sve što je rekao nama, stalno zapodijeva sukobe, neprekidno, šire društvene, ali s opozicijom. Dakle, novinari na kraju dolaze, a niste zvali premijera Milanovića. Dakle, šta sam želio naglasiti samo? Dakle, da, već da je i vlast bila preneražena, jer njima na kraj pameti nije, recimo, a bilo bi logično da svake godine Hrvatska administracija, vlast, ima takvu jednu međunarodnu konferenciju, da tamo sudjeluju svi i političke elite, bez obzira na tom da li su u vlasti ili u oporbi. Ja mislim da bi to bilo razumno i društveno korisno, i sindikati, i poslodavci. Dakle, stotinjak ljudi na kraju, nažalost, to nije uspjelo ući. Dakle, zaista je bio veliki interes, bilo je puno međunarodnih gostiju. Ne smijemo zapostaviti jednog gospodina koji je bio gost gospodina Karamarka, osobno, a to je gospodin Dzurinda. I njegov tadašnji ministar financija Mikloš. To je bivši slovački... Za naše gledatelje. Da, dakle, bivši slovački premijer. 98. 2006. Ja sam baš vodio taj panel na kojem je on bio jedan od panelista, gdje je govorio i uvodno o svojim iskustvima. Su vrlo važna, slovačka je također... Osmogodišnjim iskustvima, o svim reformama koje je njegova vlada provela, da bi Slovačka danas, ona ista Slovačka, koja nam je gledala, pa možda još prije, čak i nakon Domovinskog rata, nama u leđa, danas mi njima gledamo u leđa. Znam točan podatak, pazite, frapantan je podatak. Hrvatska je danas na dnu, ono što se Milanović voli hvaliti izvozom, na samom dnu izvozu, po izvozu po glavi stanovnika u Europskoj uniji, na samom dnu, 2250 eura po glavi stanovnika. 5 puta je bolja Slovačka.
živjeli Slovaci. Neka su oni nama dobri, Poljaci, Česi, jer to su nam najemitivniji gosti uz Njemce, bar nama u Dalmaciji. Ja volim što oni više rastu, to nama slažemo bolje se u Dalmaciji. Ja to govori nešto o nama. Dakle, ja govorim u kontekstu da... I dalje nas vole, to je interesantno, oni ne strašno vole. I mi njih vole. Moramo voljeti. To je nevjerojatno koliko ti ljudi nas vole. Ali mi moramo biti bolji, da. Brži, efikasniji, konkurentni. A mi smo dalje bahati i takvi, ovakvi, nakvi, namrgođeni. Evo sad sam bio dole u mome rodnome gradu Splitu, mislim stvarno svi smo ovako, dođeš, pitaš za kavu, da sjedneš, to ako te gleda. To je jednostavno pa će... nešto što ne, mi to jednostavno moramo izbrisati sebe. Ne opravdavam. Ali, to sam ne smije opravdati. Ne opravdavam, ali moram konstatirati, razumijem građane Republike Hrvatske. Tako je. Dakle, tako. 6 godina krize, ovoliko ovih 3 godine, 4, ovakvog načina upravljanja, i ono što je problem, baš sam neki dan to isto objašnjavao, dakle nije problem trenutak u kojem živiš, nego trend. Zašto su Hrvati namrgođeni, zašto smo pesimistični u prosjeku i tako dalje. Trend je problem. Dakle, nije današnji problem, svi smo ga svjesni, kao što rekao ste. Svi znamo gdje živimo i kako živimo. Međutim, problem je trend. Trend je neprihvativ, nezaustavljiv, ovakav. Kad je trend dobar, bez obzira gdje si, budi nadu. To je ono što će sljedeća HDZ-ova vlada u potpunosti promijeniti odmah. To se već sad pomalo osjeća, zato su tako nervozni. Počeš od ove naše konferencije. Da, iako su i građani nervozni, prije svega su građani nervozni, sve ostaje u domeni dramaturgije, dramatike, vrhunskog scenarija. Kraj nikako, niti niko ne može pretpostaviti. To je izvrsno, kao i Sumrak sagi i ovim ostalim sagama. Naime, za kraj, ne zna se ni kad će izbore, mi smo u izbornoj godini. Govori se naravno o trećem vikendu mjeseca studenog kao tradicionalnom datumu parlamentarnih izbora, da bi nakon toga u javnost odjedanput progovorila o mjesecu svibnju, o proljeću, o tim nekakvim novim duhovima, optimizma koji će nam donijeti i te izbore, da bi sada odjedanput sve u jednoj mistici jeseni bilo, dakle, početak listopada, novi mistični datum. Kada mislite da će biti čin, taj završni čin, pred same izbore? Je li imate kakvu pretpostavku? Da, i mislim, naravno, glupo pitanje naravno. Koje vas neću pitati, jeste li spremni? Pa normalno da opozicija očekuje se od dakle, ovako. Da prvo radi... Evo, jedan komentar, radi, ali kratko, jer nije javnosti. Dakle, da, spremni smo. Rekao sam to još prije jedno 6 mjeseci. Na taj dan, prije 6 mjeseci, HDZ je bio spremniji nego aktualna vlast nakon 2,5 godine. To se vidi po svemu. Po ljudi koje smo mi u stanju okupiti da bi izvukli zemlju iz krize i bez obzira na stranačku pripadnost. To je jedno. Drugo, s programima. Dakle, zaista je vrhunac ironije da SDP na vlasti angažira američki PR, brani hrvatskom PR-u, da isključivo peglaju u izbornoj godini svoju sliku za izbore, a da HDZ iz opozicije angažira ponajbolji ekonomski institut i plaća novac da bismo zajedno s suradnjom stvorili najbolji plan za izvući zemlju iz krize. Dakle, to govori o razini odgovornosti, što nije iznenađujuće. To je najbolji primjer koja je razlika između HDZ-a i SDP-a. Dakle, oni se bave nama, sobom, tako to, ne državom, ne problemima, mi se bavimo problemima. Iako smo u opoziciji, spremamo se za njih. Moja osobna očekivanja su ipak, bez obzira na sve tračeve i priče da će se raspisati izbori prije ljeta, ipak su jesen, nemaju oni hrabrosti za to. Dakle, za zemlju bi sigurno bilo bolje da izbori budu što prije. Ja mislim da u većini razvijenih demokratskih zapadnih zemalja bi izbori još bili negdje tamo, vjerojatno proljeće 2014. Dakle, jer godinu ste propustili, niste ništa učinili. Ok, drugu godinu, to je problem. Treću godinu vam nećemo dati. Dakle, kad vidiš da nisi za neki posao, ako imaš odgovornosti i časti i vidiš da to ne ide, ja mislim da nitko nema pravo držati sve nas taocima svoje neznanja, nesposobnosti i bahatosti. Dakle, zbog toga, bez obzira što su moja osobna, sad govorimo o čemu, to ipak bude ove jeseni, sigurno je da bi bilo puno bolje da izbori budu čim prije. Možemo se priznati ili ne priznati puno toga, ali što se dramaturgije tiče, kao stranka zaostajete debelo. Trebam se zahvaliti na tome ili? ne znam, ali dramaturgija ovdje mislim da je prevaga na ovoj strani. Da. I to ima jednu mističnu notu, jednu notu stvarno neizvjesnosti. Krenuli smo od početka s ovim filmovima raznim. Mlađi će znati Sumrak sagu, a ima vam za nas stari onaj jedan film Beskreni dan. Ne znam, jel se sjećate filma Beskreni dan? Dakle, vrijeme je da prestane Beskreni dan koji se stalno ponavlja i da
ne da ugledamo svjetlo, nego da izađemo iz tunela. Rješenja postoje, govorimo o tome 3 godine, manji porezi, rasterećenje, nove investicije, prije svega privatnog sektora, reforma javne administracije na svim razinama, i zaposliti učinkovitost, ljude, stvoriti uvjete da privatni sektor zapošljava. Za to postoji puno potencijala, nekima smo danas pričali, vi u Dalmaciji znate puno o tome, i turizam, i polje, ali i mnogo toga. I ima industrije koja mora preživjeti, kojim se niko ne bavi. Postoje nove tehnologije od kojima niko ni ne razmišlja iz aktualne vlasti. Ako ne znamo napraviti brod, onda stvarno ne znam šta znamo. Evo, puno toga znamo. Brod je jako važna tema. Ali to ćemo ostaviti za drugi put. Nemam ni sekundu više, a znam da ću se družiti s vama i u budućem. Hvala. I to mi je zadovoljstvo. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i ostanite ustrajni. Što manje dramatizacija, a što više konkretnih poteza. To ipak mi više cijenimo. Poštovani gledatelji, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Gledajte nas iduće subote, do tada lijep pozdrav do gledanja i ostanite uz program Televizije 1.